Dobrodošli na 16. dodjelu književne nagrade Te portala. Nalazimo se ovdje u Velvet Cafeu. Danas se događa 16. dodjela književne nagrade Te portala za najbolji hrvatski roman izdan u protekloj godini. Ove smo godine imali u konkurenciji 44 naslova. Žiri je najprije suzio izbor na 11 polufinalnih naslova, a zatim na 5 naslova, te ćemo danas doznati pobjednika ili pobjednicu književne nagrade Te portala. Ta nagrada, otkako se odvija u dugih 16 godina, postala relevantnom činjenicom hrvatske kulturne scene. Ona je uostalom i jedna od izdašnijih nagrada na domaćoj književnoj sceni. Nagrada je ove godine narasla na 10.000 eura. Činjenicu, odnosno relevantnost nagrade Te portala dokazuju i uspjesi pisaca i spisateljica koji su osvajali ovu nagradu da bi kasnije nastavili pisati odlična djela koja se prevode i tiskaju i po svijetu na drugim jezicima. Tako da isto očekujemo zapravo i za djelo koje će danas biti proglašeno najboljim. Dobitnica ovogodišnje nagrade je Magdalena Blažević sa svojim romanom U kasno ljeto. Već sami ulazak u finale u te portalove nagrade proslavila sam kao pobjedu zato što mi je to bila potvrda da idem nekim dobrim putem, a ovo sada je stvarno vjetar u leđa. Mnogo mi znači što sam bila u krugu i društvu sjajnih pisaca i evo, nadam se da će i ova nagrada otvoriti neka nova vrata, možda prema čitateljima na stranim jezicima, u prijevodima itd.